Ne mogu. Ajde, Ajde, nekako isto koji... Malo posto. Sad je. Kako te fuka? Gujstone... Pa kako, gdje reći kako? Lako. Kako? Hajde, kaži vam, gdje je pričaj glasno gdje? Lako. Ja? Fuka me i... Dopao... Kako te je fuka, gdje? Ide, Čakaj, lako. Jesi stavio u usta? Nije. Nije, to nije je bo. Pa što nije, jesi ti njen? Ne. On je meni. Kuda? Ja sam njegu dao. Ne, on je meni dao. Gdje se dogovori kako? Gdje su? A gdje kako se me guzi? Ovako šta je on radi? Pa jel mi da se stadi, jel? Je. Boga je. Samo ako prdnem on reče, o jedi se be. Kada ja prdnem i kaže radi, a brete! Žoge ovako, evo. Čuo ti! Aj, jedi se bret, kaže, kad prdnem i radi tu brete. Tak, bila.